župane, našega rektora, predstavnike Hrvatske poljoprivredne komore, gospodarske komore, udruge poslodavaca, niza organizacija ovdje u Slavoniju, naravno sve saborske zastupnice i zastupnike koji su također iz ove izborne jedinice, odnosno ove dvije izborne jedinice koje su danas ovdje, i sve članice i članove vlade, državne tajnike koji su danas došli u Jakšić. Dopustite mi da na početku obavimo ove tradicionalne formalnosti, a to je da prihvatimo dnevni red, ako možemo samo na ekranu vidjeti točke. Evo, karta, predvidjeli smo danas da nam o razvojnoj tranziciji Slavonije, Baranje i Srijema odgovorno referira ministar Edlić, potom o poljoprivredi ministar Dabro, o svim temama koje su vezane za nadležnost od predsjednika Bačića, prostorno uređenje, graditeljstvo, državna imovina. On će govoriti i na kraju o pitanjima socijalne politike u predsjednoskim županija ministar Piletić, pa ćemo imati objedinjenu raspravu i zaključku. Da li ste se suglasni s ovim predloženim dnevnim redom? Zahvaljujem, konstatiram da smo prihvatili. Dopustite mi nekoliko uvodnih napomena, premda je Antonija rekla već dosta toga što bi ja trebao kazati, pa ću reći da se u uvodnom dijelu slažem. O dosadašnjim efektima našeg projekta Slavonija, Baranja i Srijem, dakle 7 godina, 17 susreta, 3 milijarda eura. Zadnji primjer je upravo ovaj sjajan projekt Regionalnog institucijskog centra za voće i povrće u Požegi, gdje je ministar Dabro uručio upravo vama ugovor, vrlo je sličan, koliko mi se čini po financijskoj težini, kao i sličan regionalni distribucijski centar za voće i povrće koji je već financiran i izgrađen u Osječko-baranjskoj županiji, tako da će ovo biti dobar primjer i praksa da naši poljoprivrednici mogu skladištiti svoje proizvode, dugo ih održavati svježima, ono što je najbitnije, staviti ih na tržište kada je to za njih najpovoljnije i time očuvati svježinu onoga što proizvode. Mi smo u poziciji da je iza nas jedno razdoblje u kojem se u Slavoniji događalo dosta vremenskih nepogoda. Vlada je reagirala na sve te situacije, pomagala je županijama, pomoći ćemo ponovno u kontaktu smo sa gospodinom Reškovićem, sa načelnikom Bošnjaka, gospodinom Jutošićem, mi ćemo danas popodne tamo i čim se utvrdi popis šteta, vlada će posebnim odlukama, kao što inače intervenira, i financijski pomoći da se krovovi onim ljudima čije su kuće u nas stradale obnove, tako da smo mi nakon vašeg zahtjeva spremni reagirati odmah. Također imali smo i afričku svinjsku kugu koja je bila poprilično veliki problem. Htio bi ovdje zahvaliti bivšoj ministrici poljoprivrede, Mariji Vučković, također sa nama, svim veterinarskim službama, svim županijama, gradovima, općinama koji su sudjelovali u toj zajedničkoj koordinaciji i suzbijanju ove zaraze, državnom inspektoratu, posebno veterinarima, civilnoj zaštiti, policiji i svima koji su pomogli, jer je to bio ozbiljan problem, ali smo ga metodološki riješili onako kako treba, koristeći sve znanstvene metode, svu najbolju praksu koja postoji unutar Europske unije i onda smo, kao što se sjećate, nakon što je jenjala bolest u prosincu dobili i potrebne odluke na razini Europske komisije i vijeća od drugih država članica koje su ocijenile u suradnji sa povjerenicom Kiriakides da je naše suzbijanje afričke svinjske kuge imalo rezultata i uspjeha i zato je dobro da smo našli i kompenzacijske mjere za poljoprivrednike i za, nažalost, one životinje koje su morale biti eutanazirane, ali smo jednako tako donijeli i mjere za propuštenu gospodarsku aktivnost, a naravno kroz prekategorizaciju, a kasnije i potencijalno ulaganje u naše farme, da dignemo nivo biosigurnosti na puno višu razinu nego što je bio prije i time u budućnosti preveniramo ovakve situacije koje su, nažalost, iznad onoga što je u našem domašaju, bolest postoji, postoji u brojnim članicama Europske unije i nije ju lako spriječiti i kontrolirati u smislu potpunog iskorjenjivanja. Ono što je
važno na današnjem sastanku, s obzirom da će ministri ići vrlo detaljno u ove teme, je da ipak malo rekapituliramo. Osječko-baranjska županija projekata vrijednih 1,50 milijuna eura. Vukovarsko-srijemska 642 milijuna eura. Brodsko-posavska 344 milijuna eura. Virovitičko-podravska 312 milijuna eura. I Požeško-slavonska 250 milijuna eura. Plus zajednički projekti koji idu u različitim županijama još 310 milijuna eura. Danas imamo u odnosu na 2016. 26.500 ljudi više koji rade u ovih slavonskih županija nego što je bilo prije. Udvostručen je izvoz u 2023. godini, on je 2,5 milijarde sada i 54% je povećana vrijednost investicija u dugotrajnu imovinu u prosjeku za 5 slavonskih županija, što je više nego nacionalni prosjek, kao što i mi kao država. Lovimo korak sa onima koji su razvijeniji na prednje Europskoj uniji, tako se kroz ovo prioritetno usmjeravanje velikih investicija u slavonske županije nastoje učiniti ta iskorak, a ako izuzmemo Osječko-baranjsku županiju, ostale četiri županije dižemo što više u pogledu razvijenosti nacionalne županije. Vlada je krenula u svoj treći mandat i treći program koji i dalje jednako važnim drži prioritet Slavonije, Baranje i Srijema uz ove druge krajeve Hrvatske kojima je potrebna dodatna angažiranost središnje razine. To ćemo konzistentno nastaviti. Mislim da je ovih sljedećih 6 godina do 2030. zaista itekako bitno da te razvojne iskorake napravimo kako bismo stvorili preduvjete za jednake šanse našim ljudima gdje god živjeli. Primjerice u obrazovanju, ideja je da 2027. sva hrvatska djeca idu u jednosmjensku nastavu u osnovnim školama, da 2030. svako hrvatsko dijete ima svoje mjesto u vrtiću i to su kvalitativno novi standardi za ono što radi. Velik dio tih ulaganja odnosit će se na Slavoniju, puno više će o tome reći ministar Erlić. Ja sam zadovoljan da nam je ovaj projekt zaista emancipira i osvijestio sve ovo što radimo i zato su ovi susreti koji sada već su postali tradicionalni i mogućnost za izravnu razmjenu mišljenja onome što radimo dobro, ono što možemo još popraviti, nešto što vlada itekako cijeni. Evo, toliko od mene za uvod. Sada bih zamolio ministra Erlića da nam da pregled razvojne tranzicije Slavonije, Baranje i Srijema. Ministre Erlić, izvolite.